Večeras vam želim po prvi put hrvatskoj javnosti iznijeti spoznaje i nalaze iz jednog dokumenta koji je objavljen, znači, na stranicama Europskog centra za politiku, političke studije u suradnji sa LSI-em. O čemu se ovdje radi? Evo, približit ćemo vam da vidite koji je to dokument i možete ga naći na internetu. Ovo je jedan izvještaj, jedna kratka studija, analiza koja govori o korištenju i povlačenju fondova, takozvanog fonda za oporavak i otpornost koji je kreirala Europska unija da bi sanirala posljedice ove korona krize. Međutim, što se pokazuje? Pokazuje se ovdje da je to u stvari najvećim dijelom ili velikim dijelom jedan model ucjene država na način da ako to želite dobiti sredstva koje smo vam obećali, ponudili, vi ćete morati, sad ću ja ovdje naći jednu tablicu da vidite, vi ćete morati procijepiti do nove godine najmanje 75% svojih građana. I evo ovdje ću vam pokazati kako stvari stoje. Evo vidite, molim samo tehniku da približi ovaj grafikon. Vidite ovdje kako stvari stoje. Znači, ovdje u samoj analizi, odnosno ovoj studiji, kaže se da će se u stvari maksimalna procijepljenost, kao što vidite ovdje, postići u zapadnim zemljama i u zemljama do Austrije. Najveći će problem biti u Slovenije, Hrvatske, Mađarske, Češke, Poljske, Rumunjske i Bugarske. I dole Grčke. Što je pisac htio reći, odnosno o čemu se ovdje radi? Hrvatska treba dobiti 6,4 milijarde eura iz ovog fonda za obnovu i otpornost. I kako stvar stoje? Već je prvi dio nekih 13% doznačen svim zemljama članicama. Međutim, daljnje povlačenje ovih sredstava uvjetovano je procijepljenošću građana. I prema tome, da bude kratak i da bude jasno, očekuje se da najmanja procijepljenost u zemlji bude 75% da bi se mogla dalje povlačiti ova financijska sredstva. Poštovani građani, dragi ljudi, gdje smo mi ovo došli? Prema tome, ako je u Hrvatskoj procijepljeno do sada oko 53% građana, znači do nove godine, kako znaš i umiješ, moraš procijepiti još 22%. Pa je li sada jasno zašto je ovolika medijska tortura, sijanje straha, stalno pritiskanje, uvoženje ovih potvrda, je sada jasno. Ali čime oni nas, ucijenjuju? Država sve. Ucijenjuju nas novcem za koji kažu da je besplatan. Pa nema ništa besplatno na svijetu, nema besplatnog ručka, što je rekao jedan poznati ekonomist. Sve ćemo mi to platiti, vratiti, jer će stalno rasti zahtjev za uplatu u zajednički fond Europske unije, a s druge strane, oni su već ovdje u proteklih 15-20 godina, strani kapital je već pokupio milijarde i milijarde eura u proteklih 20 godina. U tom smislu, znači, sad nam je jasno kako stvari stoje. Hoćemo li prihvatiti ovo čemu se radi? Nećemo, poštovani prijatelji. Zato se sutra okupljamo.